arhivu, znači u uredima Patrika Šegote i u uredu Drage Pleša. Drago Pleša što imam informaciju da li će biti uhićen ili ne, u kojem je svojstvo, u kojem svojstvo da pravi pretres njegovog ureda. A što se tiče Patrika Šegote, tu neke informacije jesu da vam zapravo u svojstvu okrivljenika, tako da vjerujem da će od toga i dalje nalaziti informacije od penalistika i od ministarstva unutarnjih poslova. Ali mogu i dalje reći da, što se tiče mog komentara, da je to nešto što sam već i najavio i da očekujem dane uhićenja, budući da su krakovi ove očne korupcijske hobotnice u gradu Zagrebu i gradskih poduzeća dosta veliki, dosta rasprostranjeni, i u tom smislu mi smo i dalje, kao što sam rekao, voljno i spremni da se radimo sa svim istim tijelima, da se sve te stvari raščiste do kraja. Naravno, uz presumpciju nevinosti svih koji su osumnjičeni, želimo da bilo kakva sumnja postoji se raščisti do kraja i da bilo kakve korupcijske radnje se razriješi kako ne bi više imali ovu reputaciju koju grad Zagreb ima. Još jednom želim ponoviti da nema grada u Hrvatskoj koji ima tradiciju vlasti kako mi imamo. Nema nigdje situacije gdje u 40 dana nakon primopredaje vlasti imate tri zapravo akcije uskoka i uhićenja i pretresa. Sada imali smo tvrtki čer Zagrebačkog holdinga kad govorimo o GSKG-u, a nakon toga danas dvije podružnice Zagrebačkog holdinga. S druge strane imali smo i dvije akcije uhićenja u gradskoj upravi. Tako da, to su okolnosti u kojima djelujemo. U svakom slučaju mogu dalje ponoviti da smo otvoreni za suradnju sa svim istražnim tijelima kako se te stvari raščiste. Vjerujem da imate pitanje, pa ja vas molim. Pokazali ste se kroz zlobu i prorok, da ja ne znam, naravno. Uhićenja očekujete li još uhićenja, odnosno kompletna smjera, mislim da bi možda moglo biti problematična poslova. I drugo pod pitanje je, ko radi sa poslovima gradskih groblja, obnovi, ako sam dobro shvatio, kročenja, grobe nakon potresa, hoćete li pročešljati te poslove, možete vidjeti kako se to poslovalo, eventualno nešto promijeniti? Pa ne, mi to već češljamo na neki način poslovom, ako govorimo konkretno o nepravilnostima u gradskim grobljima, pa o tom sam i govorio o gradskom zastupniku. Sjetimo se onog natječaja za kućice koji je vrlo pod sumnjivim okolnostima se dogodio, a to su zapravo prihodi podružnice gradskog groblja, a s druge strane smo imali situaciju povećanja cijena za građane, za usluge koje gradske groblje daju. Usred pandemije, sjećate se da smo kao oporba tada tražili da se te cijene usklade, da nemamo takvo povećanje i da mogu na neki drugi način se prihodi ostvariti od te podružnice, a upravo i na takvim stvarima gdje se sumnja da se namještalo zapravo natječaj za te kućice kojima se ostvarimo prihodi. Znači, mogu se biti veći prihodi te podružnice da nije bilo nekih povodovanja kako sada sumnja Pedmorskog, a kako smo sumnjali i mi kao gradski zastupnici. S druge strane, obnova je očito problematična bila u GSKG, to je nešto što je isto tako predmet istrage, bila je vjerojatno predmet problema i u ovoj podružnici, o detaljima naravno ne mogu govoriti, međutim, poznati je slučaj zapravo ovog poduzetnika koji je preminuo među vremenu, a koji je tražio da se zapravo isplati novac za radove koje je obavio, a za koje za te radove nije bilo nikakvog pokrića u smislu dokumentacije. I u tom smislu i u interesu da se cijela stvar raščisti do kraja, međutim ne bi me začudilo da je to bila neka normalna praksa, da su se tako dogovarali radove bez ikakve, ne samo natječaje, bez ikakve dokumentacije, da se na kraju obećava poslove i da se obećava da će se poslove već izvršiti, jer to je ono što je ovdje situacija, da će se ti poslovi na kraju platiti. Što se na kraju nešto i nije dogodilo. Tako da, u tom smislu, ako je to bio moć osiguranja, mi to želimo prekinuti u svim gradskim poduzećima i gradskim poduzećima. Koliko znam, po prvim informacijama koje sad imam, ali nema to razinu za riječ, tu nema nikakvog ugovora sa gradom. Ono što je pitanje je koliko je bilo ugovora između njegovog poduzeća i zapravo podružnice Zagrebačkog holdinga, a ovdje se mi znaju da li je bilo ugovora, odnosno
koji način je ta dokumentacija bila potkrepljena, koliko su radili, koji su izvršeni, bili potkrepljeni sa dokumentacijom i to kako dokumentacija.